Evo, nalazimo se na lokaciji mjesta Lukavčić, koji je bio u sastavu mjesne zajednice Smoluća. Ovo mjesto je iseljeno 1992. godine zbog ratnih dejstava na ovim prostorima. Nedaleko od mjesta Lukavčić, ne više od 100 metara, radi se na pripremljena terena za deponiju bijelog taloga, takozvanog Bijelog mora. U blizini se nalazi i mjesto Huskić, koje je naseljeno. Tako da su stanovnici ovog naselja veoma zabrinuti zbog ovih radova. Nedavno je vršena peticija gdje su građani mjesne zajednice Huskići sa 430 glasova protiv ove deponije bili. Njima su se pridružili i mještani Lukavac mjesta sa 1500 potpisa. Međutim, radovi ne prestaju. I dalje se radi, kao što vidite, punom parom. Ovom kotlinom sa ovog prostora, sa ovih šuma, je dolazilo dosta svježeg zraka mjesto Huskiće i Lukavac. Međutim, izgradnjom ove taložnice, to jest Bijelog mora, dobivat ćemo uz zrak i otrove koje se nalaze u tom bijelom talogu. Zamolio bi sve nezavisne televizije da dođu, da vide, da snime šta nam sve vlast radi, da li je ovo u redu ili ne.